užasno. Emocije su ovako dosta skrhane i slomljene. Zločin je otimati djeci školsko dvorište. Ovdje je evidentno da se radi prije svega o krivičnom djelu korupcije. Nećemo vrtiće graditi uz policijske kordone. Izvući ćemo nauk iz ove situacije. S nevjericom sam još uvijek. Mislim da je ovo jedna, možda i najveća pobjeda građanske Crne Gore.